15 godina veleučilišta Baltazar. Obilježen dan Velike dvorane Pučkog otvorenog učilišta. Djed Božićnjak posjetio Zaprešić. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Preko 7000 studenata, 130 zaposlenika, uvođenje novih tehnika i alata kao i studija koji su osvježili i proširili polje visokog obrazovanja, samo su neka od postignuća veleučilišta Baltazar. U povodu prvih 15 godina održana je svečana sjednica. Period u predstavljanju svih studenata veleučilište Baltazar svojih 15 godina postojanja obilježilo je nizom zanimljivih predavanja i tribina o raznim aktualnim temama, te završnom sjednicom Upravnog i Stručnog vijeća veleučilišta. Na njoj su istaknuta dosadašnja postignuća, te gdje se veleučilište vidi kroz 5 godina. Zaboravimo da je preko 5000 studenata ovdje diplomiralo, da ih je 2000 u nastavnom procesu, to je snaga koja obavezuje. I zbog toga će Baltazar u tom dijelu, studentskom dijelu, posebno posvetiti pozornost suradnji veći sa studentima i dizanju kvalitete svoje nastavne izvedbe i kvalitete profesora. Ono što ćemo dalje činiti, ulagat ćemo u koncept cjeloživotnog obrazovanja i otvaranje prema poslu, zajednici i prema javnosti. To je sljedeći Baltazarovih 5 godina i samo tako može biti konkurentan na tržištu rada i tržištu znanja. Jedan od bivših studenata veleučilišta istaknuo je po čemu se za njega Baltazar razlikuje od drugih sličnih obrazovnih ustanova. Ja Baltazar smatram svojom obitelji. Dakle, ovdje osim što sam dobio svoje nekako visoko obrazovanje, osim što su mi ponudili nekakav sustav vrijednosti, što je iznimno bitno. Dakle, ova ustanova zaista ima jedan svoj sustav vrijednosti koji bih ja rekao da se razlikuje od hrvatskog sustava vrijednosti. Kada bi se svi ugledali na sustav vrijednosti koji se ovdje zapravo njeguje, mislim da bi nam onda svima se zajedno bilo lakše i bolje bi zapravo kročili ka uspješnijem sustavu visokog obrazovanja u Republici Hrvatskoj. U povodu ovako važnog dana, veleučilištu je svoje čestitke uputio i gradonačelnik. Svaka škola ima svoj povijesni razvoj, svoje uspone i padove. Broj studenata koji je danas zaista respektabilan, dovoljan razlog da uz bolju kvalitetu, uz korištenje novaca europskih fondova, ima svoj dobar prostor i u budućnosti. U 15 godina jasno sumiraju se rezultati. Govori se ono što je dobro, a što je moglo biti bolje i što će biti bolje, ali jasno, ova se ustanova etablirala kao bitan segment ukupnog društvenog razvoja grada, regije i županije. Želim svaku sreću i budućnosti. Sudeći po prvih 15 godina, Baltazar će dalje sudjelovati u povećanju obrazovne snage Zaprešića, kao i cijele Hrvatske. Dan Velike dvorane Pučkog otvorenog učilišta okupio je građane svih uzrasta. Zaprešićani su imali priliku uživati u glazbenom programu glazbene škole Zlatko Baloković, ali zaplesati uz grupu Desperado. Ovom novom tradicijom nastoji se probuditi ljude i potaknuti ih na druženje. Zvuk violina, gitara, harmonika i mnogih drugih instrumenata ispunio je prostor Velike dvorane Pučkog otvorenog učilišta. Mladi glazbenici svojim talentima otvorili su takozvani Dan Velike dvorane. Uz publiku, atmosferom su bili oduševljeni i mladi glazbenici. Danas mi atmosfera bila lijepa, nadam se da si drugima svidjela i svidjelo mi se i drago mi je što sam svirao ovdje. Ja mislim da su svi zadovoljni, djeca su bila prekrasno, ovo je jedan kratak presjek njihovog velikog, velikog rada i truda, a naravno i profesora. Znate šta, ovo je plod rada dugogodišnjeg djece, nije samo ova točka rad, jel? Sve ono što je prethodilo je veliki, veliki i dugotrajan rad. Neka djeca 2-3 godine, neka 6, neka 7-8, ovisno o dobi u kojoj su sada. Nakon mladih, podi su zauzeli zreliji građani i pritom se prisjetili starijih vremena. Pa vrlo lijepo, češće smo pjevali i plesali, češće smo se družili. Bilo je puno veselije nego danas. Bilo bi potrebno barem kvartalno napraviti jedan ovakav plesnjak, ne samo jedanput na godinu. Dan Velike dvorane i plesnjak
organizirani su u cilju pokretanja Zaprešićana, druženja, ali i stvaranja pozitivne energije među građanima. A kako bolje nego glazbom? Mi u strukturama nekakvih institucija Zaprešića se zaista trudimo, ali nikako da okupimo na jednom mjestu publiku. I ovo je bio sretan spoj da i likovnu umjetnost, i glazbenu školu, i bake, djede, roditelje dovedemo. Djeca, roditelji, bake i djedovi tako su na jednu večer osjetili čar starih vremena i budućnosti koja slijedi. Najpoznatiji bradati djedica na svijetu iz daleke Leponije na svom božićnom putu svratio ju Zaprešić. Naravno, došao je sa svojim vilenjacima i punom vrećom poklona za najmlađe Zaprešićane koje je proglasio najboljom djecom na svijetu. Klinci i klinceze tako su imali priliku s njime popričati, slikati se, a on ih je, kako i priliči djedu božićnjaku, nagradio slatkišima. Djedica mi se jako sviđa. Pa uvijek dođem ovdje za advent i baš mi se sviđa. To se dobilo od djeda. Čokoladu i razlicu. Ovo su krasna djeca u krasnom gradu Zaprešiću. Ja jednostavno volim dolaziti u Zaprešić i posjetiti ovu dječicu grada Zaprešića. Ho, ho, ho! Zbog planiranih radova na elektroenergetskim postrojenjima distribucijske mreže na području pogona Zaprešić, sutra od 10 do 15 sati u prekidu opskrbom električnom energijom bit će sljedeće ulice u kraju Donjem. Dubravička 173 do 207 te 144 do 182, Matije Gupca 23 i 38 te Gorička od brojeva 76 do broja 90. Među događajima koje je tijekom proteklog vikenda zabilježila policijska postaja Zaprešić, izdvajamo dvije provale, dvije krađe te šest prometnih nesreća. Više informacija slijedi u izvješću. Policijska postaja Zaprešić za dane 16. 17. 18. prosinca u sredovno postupanje evidentirala je znači narušavanje javnog reda i mira od strane punoljetne osobe u mjestu Jakovlje u jednom ugostiteljskom objektu. Također smo evidentirali dvije provale na području grada Zaprešića i dvije krađe, jedna u Zaprešiću i jedna u mjestu Gornja Bistra. Znači sve u cilju da se zaštite najugroženiji sudionici prometa, to su pješaci, odnosno djeca, Poljanici, Drenju, Oborovu i Zaprešiću. I jedna s ozlijeđenim osobama na državnoj cesti broj 1 ili Stara Zagorska magistrala. Osim navedenog, kao što smo bili najavili prošli tjedan, provodili smo preventivno represivnu akciju alkohol, droge i brzina, kojom prilikom je utvrđeno ukupno 31 prekršaj, od čega 7 vozača je bilo pod utjecajem alkohola. Osim toga, evo ovom prilikom bi htjeli najaviti i provođenje preventivno represivne akcije danas. A što se tiče zaštite pješaka, znači sve u cilju da se zaštite najugroženiji sudionici prometa, to su pješaci, odnosno djeca. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u isto vrijeme, a do tada, doviđenja.